Ministrica. Moram reći da su ovi sastanci iznimno značajni jer razgovaramo o nekoliko pitanja, kako je ministrica naglasila. Jedan je sam aspekt upoznavanja sa sustavom, načinom rada naših centara ovdje na području Brodsko-posavske županije sa naglaskom na tehničku, fizičku i svaku drugu zaštitu i djelatnika koji tu rade, a naravno i onih korisnika centara za socijalnu skrb, znači jedni i drugih. S druge strane, ono što je bitno drugo pitanje, upravo ovo što ste naveli, organizacija i osnivanje obiteljskih centara koji bi se trebao osnovati, ja bih rekao, vrlo brzo ovdje u Slavonskom Brodu sa podružnicom ili ispostavom, već kako bude organizirano, Nove Gradiške. Već sljedeći radni sastanak je dogovoren vrlo brzo, znači za sljedeći tjedan, vjerojatno u srijedu, da ukoliko sve službe koje budu trebale za taj sastanak budu imale taj termin. Tako da su to konkretni već neki zaključci, znači mi ono što idemo je traženje naravno prostora i naravno moramo još malo vidjeti oko samog financiranja. Međutim, kako je ministrica to i naglasila, naravno da ćemo uvijek iznaći mogućnosti, jer obiteljski centri su iznimno bitni i potrebni Brodsko-posavskoj županiji. Naša razvojna agencija radi određene projekte u priješnjem vremenu sa kućnom Sretnim Ciglica, a sada i sa Crvenim križu i u Slavonskom Brodu i u Novoj Gradiški, gdje bi se, ukoliko prođe na natječaju, proširili određeni kapaciteti centra ovdje u Slavonskom Brodu, odnosno Crvenog križa, odnosno u Novoj Gradiški bi se napravio jedan bazen za djecu s posebnim potrebama, ako sam s teškoćama u razvoju.